Recimo, svaki dan i na svakom mjestu. Pa zašto se onda ne bismo sreli i ovdje, na rubu znanosti? Dobro večer. Gospodin William Engdahl napisao nekoliko knjiga koje su privukle puno pažnje. Prije svega zbog donekle drugačije interpretacije bliske povijesti, ali i nekih tema iz sadašnjosti od onih interpretacija na koje smo inače naučeni. Za sada ste napisali dvije knjige. Jedna se bavi naftom, druga se bavi GMO-om. Čime će se baviti treća i što je zapravo ono što te knjige čini trilogijom? Dvije knjige, jedna je Kontrola nafte, Stoljeće ratova, druga je Kontrola hrane, Sjeme uništenja, i sada radim na trećoj knjizi dijela te trilogije, Moć u posljednjem stoljeću. I to će se baviti globalno moći novca. How it works through different institutions. I kako to funkcionira kroz različite institucije. U knjizi Stoljeće rata krenuli ste od 19. stoljeća, opisali ste nešto što je danas već pomalo zaboravljeno, politiku imperijalne Velike Britanije, i zapravo je bilo zanimljivo ustanoviti da su mnoge glavne metode i mnogi potezi zapravo isti oni o kojima i danas slušamo kroz razne međunarodne institucije, od kojih su danas mnogi pod dominantnim utjecajem SAD-a, najviše Velike Britanije. Čine se također uz istu cijenu. Opišite nam kako se to radi, kako to imperialisti rade. Možda nam ponešto bude poznato. Well, the American elite, the so-called East Coast američka elita, takozvani američki establishment, u razdoblju do Prvog svjetskog rata učili su od svojih učitelja. To su bili elita Britanskog carstva koji su tada dominirali svijetom. Razdoblje između dva rata bilo je zaista razdoblje američke banke J.P. Morgan, odnosno Rockefellera, koji su zapravo širili svoju moć proučavajući vodeću silu tog vremena i učeći na greškama Britanskog carstva. Zanimljivo je ustanoviti da se i 1860. mogao čuti savjet poput potrebno otvoriti domaće tržište radi slobodne trgovine koja će dovesti do procvata. To je najčešće dovodilo do propasti domaćih seljaka na račun jeftine inozemne robe iz drugih krajeva imperije. Postoje znači nekoliko osnovnih poluga kojim se svaka imperija očito služi. Danas ih dobijamo kao savjete od raznih institucija, neki su možda dobri, neki nisi. Koji su to problemi, odnosno potezi koji su doveli do krize, recimo Velike Britanije u drugoj polovici 19. stoljeća? Britanci su proširili svoj oblik carstva, imperija, koji im je omogućio da razmjeste svoje vojne postrojbe u kolonije, najviše u Indiju, Egipat, indirektno u Indokinu. Njih su zadužili velikim kreditima kroz kreditne institucije diljem Azije, a Britansko carstvo, Južna Afrika, bila jako važan dio otkriće zlata u kasnim godinama 19. stoljeća dovelo je do Burskog rata, gdje su se Englezi borili sa Burima radi kontrole zlatnih rezervi Južne Afrike. I kroz cijeli te ratove postalo je sve više jasno američkoj eliti u New Yorku i Washingtonu da Britansko carstvo je dosegnulo svoje granice. I proučavali su jako pozorno taj model. Za mene je bilo zanimljivo otkriće u vašoj knjizi, jedan pogled, jedna perspektiva da povijest možda nije uvijek onakva kakvom se čini, kako mi učimo u knjigama.
Recimo, zanimljiva je, a slabo poznata činjenica koju ste istaknuli, da je Velika Britanija, zahvaljujući opisanoj liberalističkoj politici, prije Prvog svjetskog rata praktički bila u bankrotu. Pa se negdje između redova vaše knjige čak može naslutiti da nećemo baš reći da su možda pokrenuli rat, ali u svakom slučaju da im je rat dobro došao kao način da sakriju svoje velike dugove, možda ponešto i zarade nakon rata od poraženih žrtava. Da li bismo mogli, znači, nekako uzroke rata iz tih perspektiva promatrati drugačijim nego što smo naučeni razmišljati? Definitivno, uzroci Prvog svjetskog rata were not the assassination of the nisu ubistvo Franje Ferdinanda u Sarajevu 1914. Već razdoblje, odnosno godine prije toga, političko okruženje Britanije i njezina borba za vlast i gospodarski utjecaj, a to je u stvari bilo njemačko carstvo, odnosno prijetnje koje su dolazile od tamo, i zapravo Njemačka je napravila dobar savez da okruži Austro-Ugarsku Njemačko carstvo i da podijeli Njemačku, da ju odvoji od Turskog carstva, koja je tada bila povezana sa željeznicom preko kopnene infrastrukture koja bi omogućila britansku kontrolu Mediterana. Britanci su zapravo razvili jedan model suradnje sa Francuskom protiv Njemačke i zatim su stvorili trostruku antantu sa carom u Rusiji isto protiv Njemačke, i dok je Britanija bila sigurna na svom otočju, imala je kontinentalnu moć i okružila, okolila je Austro-Ugarsko carstvo i Njemačku, koji su bili manje pripravni da se odupru toj vojnoj nadmoći, da se obrane. To je bilo godinama prije same 1914. i ubojstva Franje Ferdinanda. Knjigu ste nazvali Stoljeće rata. Koji su zapravo uzroci onog što je to stoljeće i učinilo stoljećem rata, znači Prvog i Drugog svjetskog rata kasnije? O kakvim se velikim tektonskim poremećajima radilo, pogotovo onima iza kulisa koji nekad nisu vidljivi na prvi pogled? I think there's a famous expression, postoji poznata izreka, moć korupira, apsolutna moć apsolutno korumpira. The British elite, the leading britanska elita, vodeći krugovi tada, što je bilo poznato Alfred Milner i grupa okrugog stola, koji su uključeni bili u eksploataciju dijamanata i zlata, bankarske obitelji Citya u Londonu, oni su uvidjeli da mogu dominirati kroz kontrolu svjetske trgovine i novca, jer je funta bila jednako snažna kao zlato, i kroz to su mogli kontrolirati svijet i postali su opsjednuti idejom kontroliranja svega i svugdje. I kroz tu obsesiju osjećala se katastrofa. Argentinska kriza 1980. koja je dovela Barings banku do bankrota, zato što su ostali bankari i Lord Rothschild, koji se upleo da spasi tu banku. To je bio zapravo signal da britansko carstvo doseže svoje limite kao u prošlosti. Britansko gospodarstvo zapalo je u veliku depresiju 1873. što je trajalo do 1890. I tada je Britanija bila loše pripravljena za odgovornost i za vodstvo tako jedno velikog imperija. I takva je situacija bila u kolovozu 1914. kad je izbio Prvi svjetski rat. Po mojoj procjeni, oni su krivo proračunali 1914. I oni su izračunali kako će rat sa Njemačkom biti brz, da će to biti nekoliko brzih
pobjeda, kontrola mora, gospodarska blokada Njemačke Ottoman Empire would collapse i da će Otomansko carstvo, Tursko carstvo pasti na koljena i da Austro-Ugarska neće biti ozbiljan protivnik, te da će Britanija biti u mogućnosti dominirati i zapravo precjetati granice carstva. To su krivo izračunali, to je dovelo do velike ovisnosti Britanije, britanske elite o američkom kapitalu, kreditom iz banaka JP Morgan i njujorških banaka. I to je bila fatalna pogreška, početak kraja Britanskog imperija. Tko ili što su sedam sestara? Sedam sestara, sad ih je četiri ili pet, ime su dobile 1970-ih, a bilo je to sedam velikih američkih multinacionalnih kompanija, naftnih kompanija, Exxon u Americi, Mobil Oil, Chevron, Texaco, Gulf Oil and then British Petroleum, i British Petroleum. Which was a government company from to je bila vladina kompanija od početka i Royal Dutch Shell grupa koja je locirana u Londonu i u Amsterdamu. Imala istovremeno podružnice. I 1970-ih ovih sedam velikih kompanija, ovo su bili prvi globalizatori, ako želite govoriti o globalizaciji. I oni su globalizirali kontrolu energenata na svijetu, zemlju po zemlju. Imali su sporazum koji još datira iz 1930-ih, koji je podijelio u stvari Bliski istok između njih samih, tako su podijelili monopol. Monopol između tih kompanija i zapravo su kontrolirale svjetsku energiju. Na taj način su kontrolirali kroz naftu većinu svjetskih vlada. Prije nego se vratimo na Bliski istok, moramo reći da u vašoj knjizi Američku poslijeratnu politiku ne opisujete baš pohvalno u smislu koristi za nju samu. Vaš opis te najbogatije zemlje na svijetu pomalo nalikuje nekakvom koprcanju iz krize u krizu i sada se tu spominju važni datumi kao sporazum u Bretton Woodsu pa sve do odustajanja od zlatnog standarda početkom 70-ih. Što se to zapravo u Americi događalo i na koji način je takav krupni kapital zapravo, možemo reći, štetio i vlastitim građanima? Quite simply, jednostavno, in the United States, u Sjedinjenim Državama, u vremenu poslije rata, 1950. bile su dosta prosperitetne godine. Bilo je to prekrasno vrijeme odrastanja za mnoge Amerikance. Bili smo u miru sa svijetom, naša industrija je bila najsnažnija u svijetu, tehnologija je bila veoma razvijena. Bilo je to vrijeme gospodarskog rasta i relativne stabilnosti. Nije bilo inflacije, tako reći, ljudi su mogli raditi dugoročne planove za svoju djecu, za djecu svoje djece. Do 1960-ih to se počelo raspadati. Što se dogodilo? 50. godina američko gospodarstvo je bilo jedino koje zapravo zadržalo snagu nakon Drugog svjetskog rata. Oni su stvorili taj sporazum u Bretton Woodsu, New Hampshireu sa Svjetskom bankom da službeno naprave Ameriku carstvom koje će zamijeniti britanski imperij. Ljudi će reći, pa Amerika nije carstvo, međutim, vodeći ljudi u Bretton Woodsu, možete privatno to pronaći u raznim dokumentima, oni su govorili o carstvu, ali su govorili, mi ne smijemo načiniti pogreške Britanaca, oni su postali meta jer su rekli, mi smo imperij, mi ćemo nositi napredak, mi moramo biti pametni, moramo to zvati demokracijom i slobodnim tržištem, slobodnim gospodarstvom. U stvarnosti, mi u stvari širimo američki utjecaj, američke korporacije, američku
naftnu industriju, područja gdje mi možemo odlučivati kako će ići gospodarski razvoj Latinske Amerike i Azije. I to je bilo razdoblje poslije Drugog svjetskog rata do 1960-ih. To se raspalo prvo zato što je bio katastrofičan rat u Vijetnamu, ne kao onaj danas u Iraku koji košta puno novaca i puno ljudskih života, poginulo je puno Iračana, već gura Ameriku dublje i dublje. Vijetnamski rat 60-ih godina, kada sam ja bio mladi student, bila je slična tragedija i puno je Amerikanaca govorilo zašto mi ginemo u Vijetnamu, kako tako jedna mala zemlja može predstavljati prijetnju Americi i slobodi na zapadu. Predsjednik Lyndon Johnson bio je prisiljen zapravo napustiti predsjedničko mjesto. Nakon toga je došao Nixon koji je obećao mir i njegov ministar vanjskih poslova bio je Henry Kissinger. Vidjeli smo kakav je mir došao sa Kissingerom i njegovim razdobljem 1970-ih, ali sve više i više Sjedinjene Američke Države su se počele raspadati gospodarski. Industrija čelika je postala zahrđala i stara, zastarjela. Automobilska industrija nije pratila svjetske standarde. Njemačka i Japanska je bila bolja, vozila su trajala dulje i bila su jeftinija od Chevroleta ili Buicka ili od američkih vozila. Amerika, Sjedinjene Američke Države do 1971. kolovoza vidjeli su da su zapravo zlatne rezerve koje su činile dolar snažnom valutom da će uskoro se potrošiti. Nixon u tom trenutku 1971. u kolovozu održao je tiskovnu konferenciju i kazao je, dame i gospodu, naših saveznih država, Sjedinjene Američke Države zatvorile su svoj paritet prema zlatu. Vi više nećete dobiti zlatne poluge u središnjoj banci za vaše dolare u zamjenu. I to je bio sporazum iz Bretton Woodsa. Mi ćemo vam dati komad papira koji ćemo zvati novčanice središnje banke i možemo tiskati tih novčanica koliko nas je volja. Od 1971. kad je Nixon poderao sporazum iz Bretton Woodsa, rekao je, žao nam je, momci, morate prihvatiti naše novčanice. Od tog razdoblja do kasnije broj dolara u opticaju se povećao za više od 2000%. 20 godina ranije, od 1950. do 70. količina dolara se povećala za svega 53%. Znači za 20 godina 53, za 30 2000%. I pitali smo se zašto je takova inflacija u svijetu, zašto vozila koštaju toliko novaca u dolarima nego što su prije 30 godina. Zato što su tiskare novca radile prekovremeno. Da bi tiskale bezvrijedan novac, jer gospodarstvo Sjedinjenih Država koje zapravo treba stajati za tih dolara, najteške industrije koja se ulaže u najsofisticiranija oružja Pentagona zapravo ulaže novac u tvrtke u Tajvanu, Kini, Njemačkoj, Izraelu. I ti sofisticirani inženjeri, ako idete danas na američka sveučilišta, vidjet ćete da je najviše inženjera iz strojarstva i fizike jesu ili iz Kine, Indije, Istočne Europe, Rusije, Hrvatske, sigurna sam, ali ne iz Sjedinjenih Država. Ovo je proces tog carstva imperija novca koji je zapravo destruktivan za američki standard života i za američki narod, osim za ono što zovemo najbogatijih 20%.
U proteklih 10 godina, u proteklih godina za vrijeme Clintonove administracije ili 5 godina Bushove vladavine, tih 20 najbogatijih se smanjilo na 10%, neki misle čak na 5%. 95% ljudi se bore kako bi preživjeli i muž i žena trebaju raditi ne samo jedan posao, već više poslova istovremeno da bi otplatili kredite, da bi otplatili i male kredite za automobile. I zaista je jako teško opstati, imati odgovarajuću zdravstvenu skrb. Postoji 44 milijuna Amerikanaca koji nemaju zdravstvenog osiguranja. To je skandal, to je groteskno, to je smiješno. Vlada u Washingtonu kažu, mi smo model demokracije, svi moraju slijediti naš model i raditi ono što vam mi kažemo. Ja smatram kao Amerikanac da je to jako tragično, jer je to ponavljanje iste greške, iste tragedije Britanskog carstva iz 19. stoljeća. Dobro, eto, naftu se smatra krvlju današnjeg svijeta. Valjda zato se smatra da ju se može i plaćati krvlju. No većina ipak plaća novcima, barem većina nas, i to svake godine sve više i više i više. A bilo je jedno razdoblje kad nije bilo takvo zlatno, rajsko doba jeftine nafte, koje je naglo završilo. Kako i zašto? Matej Crnogaća. U drugoj polovici prošlog stoljeća u nekoliko se navrata događalo da su geopolitičke prilike i ratovi izravno utjecali na povišenje cijene nafte. No na svjetskom su tržištu ostala upamćena dva velika vala poskupljenja cijena nafte. Ekonomisti ih nazivaju naftnim šokovima. Prvi se dogodio početkom 70. godina. Pa do prvog naftnog šoka došlo je u vrijeme Jom Kipurskog rata 1973. Na Jom Kipur, najveći židovski blagdan, egipatske i sirijske snage napale su izraelske na Golanu i na Sinajskom poluotoku. I prvih par dana taj napad bio izuzetno uspješan. Par kilometara su gurnute izraelske obrambene snage od Sinaja i sa crte razdvajanja na Golanu, ali nakon tih par dana izraelska vojska se pribrala i krenula u protunapad. I uglavnom, u nekoliko dana stvari završila tako da su izraelske oklopne kolone bile na 20 km od Damaska i na 100 km od Kaira. I činilo se da između Damaska i izraelskih oklopnih kolona, između Kaira i izraelske vojske, ne stoji bog zna što. Dakle, u tom trenutku mislilo se da čak izraelska vojska može doći ispred ta dva glavna grada arapskih zemalja. Istovremeno je trajalo 35. zasjedanje zemalja članica OPEC-a, na kojim je dogovoreno povećanje cijene nafte za 17%. U oči Jom Kipurskog rata cijena je bila $3.07 i povišena je negdje $3.60. Ali već sljedeći dan odlučilo se da se cijena nafte poveća drastično, i to kako bi se nafta upotrijebila kao pritisak na Izrael i na izraelske saveznike, prije svega na Sjedinjene Američke Države. Naime, ovo povećanje od 17% nije bilo toliko vezano uz Jom Kipurski rat i stanje na bojištu, koliko je to bilo nešto što se vuklo već 10 godina, to su bili pregovori između zemalja OPEC-a i velikih tvrtki naftnih kompanija. Ovo sad je bilo odluka da se iskoristi nafta kao kao sredstvo pritiska na Izrael i na Sjedinjene Američke Države. Uglavnom, cijena nafte drastično je povećana. Uveden je potpuni embargo na izvoz nafte u Sjedinjene Američke Države i Nizozemsku. Sjedinjene Države su bile najveći izraelski saveznik, a Nizozemska je bila zemlja koja je najviše od svih europskih zemalja podržala odmah Izrael u tom ratu, a ujedno Nizozemska je bila bitna zato što kroz Nizozemsku je vodila, Rotterdam je najveća luka, dakle tuda je ulazilo najviše nafte u zapadnu Europu. Uglavnom, do siječnja 74. godine, kada su zemlje članice OPEC-a odlučile zamrznu cijene nafte, cijena nafte je skočila, čini mi se, na $11.65. Dakle, to je skoro 4 puta povećana je cijena nafte u roku od 3 mjeseca i nešto. Cijena nafte kasnije naravno rasla, ali taj šok, to skoro četverostruko povećanje nafte, dovelo je skoro do kolapsa, kako u Sjedinjenim Državama, tako u zapadnoj Europi i Japanu, zapravo onome što se naziva zapadni svijet. 6 godina kasnije dogodilo se nešto slično. Povišenje cijene nafte kao posljedica ratnog sukoba. Ovaj su put u glavnoj ulozi bili Iraci. Što se zapravo dogodilo u tom drugom naftnom šoku, dan danas povjesničari i ekonomisti raspravljaju. Zašto je došlo do njega? Naime, povod za sve čini se da je bila islamska revolucija u Iranu. Naime, krajem 78.
dolazi do velikih nemira u Iranu. Razlog tih nemira je politika Šaha Reze Pahlavije. Njegova politika modernizacije koju on financira velikim dijelom upravo tim petrodolarima, naftnim dolarima koje dobiva od nafte. Većini Iranaca nije se svidio ni smjer modernizacije, ani brzina. I jednostavno došlo je do niza nemira na koje je režim odgovorio represijom. Represija je dovela do ubojstava velikog broja demonstranata, zaveden je policijski sat u gradovima, međutim sve to nije moglo zaustaviti tu plimu nezadovoljstva. I u siječnju 79. Šah Reza Pahlavi otišao je na ono što se nazivalo odmor. S tog odmora se on nikad više nije vratio u Iran. I u Iranu je zapravo tada nastupilo jedno rasulo. Uspostavljena je privremena vlada koja jednostavno nije mogla vladati zemljom. A iza svega toga je naravno bio Ajatola Homini koji je iz Pariza, koji je bio prognan, zapravo vukao konce onoga što će kasnije prerasti u islamsku revoluciju. I u svom tom kaosu Iran jednostavno nije mogao zadržati stopu proizvodnje nafte i izvoza te nafte. I tržište je zahvatila panika. Sjećanja na prvi naftni šok još uvijek su bila svježa. Zapadne su se zemlje pobojale da Iran neće moći izvesti dovoljno nafte za njihove potrebe. U stvarnosti riječ je bila o poremećaju od nekih 4%. Ali tih 4% i bilo to dovoljno da izazove paniku. Iako su zemlje OPEC-a odmah rekle da će one povećati proizvodnju, da se taj manjak nekako nadoknadi, ta panika koja je nastupila dovela je do tog drugog velikog šoka koji je isto tako potresao zapadne ekonomije. Podsjetio je zapravo na ono što je bilo 73. Između ostalog produbio je ta nepovjerenje koje je vladalo prema naftnim tvrtkama i na jedan posredan način doveo do značajnog političke smjene koje je bilo u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje je taj naftni šok uz tu krizu koja je već izbila u Iranu i krizu Taoca doveo do toga da Jimmy Carter ne bude izabran za drugi mandat i umjesto njega na mjesto predsjednika SAD-a izabran je Ronald Reagan. Svjedoci smo i ovog posljednjeg divljanja cijena nafte na svjetskom tržištu. Je li tome uzrok uragan Katrina, situacija u Iraku, iranski nuklearni program ili nešto četvrto, ne može se sa sigurnošću tvrditi. No, jedno je sigurno. Biti danas je tržište nafte ima određene strukturalne probleme. S jedne strane, nema novih izvora, na njima se toliko ne radi, rafinerije se ne grade, u Sjedinjenim Američkim Državama desetljeća su prošla od kad je zadnja rafinerija izgrađena i sve to naravno predstavlja usko grlo. A na sve to dolazi činjenica da dvije najmnogoljudnije zemlje na svijetu, Kina i Indija, imaju dvostruke stope rasta, dvoznamenkaste stope rasta u zadnjih desetljeće i pol. Kina treba naftu, Indija treba naftu. To su sve ekonomije koje gutaju sve veće i veće količine nafte, bez obzira da li im treba zato što ljudi kupuju, imaju više novaca pa kupuju automobile ili zato što se u Kini i Indiji gradi industrija koja je temeljena na nafti. Sve to dovodi do toga da potražnja za naftom je velika, a nove proizvodnje, a pogotovo mogućnosti prerade, nema toliko. Potražnja za naftom raste, dok proizvodnja i prerada ne prate taj trend. Svaki pa i najmanji politički potez može se odraziti na povećanje cijene nafte. Kako bi se spriječio treći naftni šok, netko treba popustiti. Nadamo se, ne prekasno. Ovo što smo čuli bio je jedan povijesni prikaz. Svi znamo da se povijest bavi ratovima, atentatima, vladarima. Rijetko kada i tek nakon puno godina analitičari se zapravo bave onim sitnim vezom između mnoštvom sitnih razgovora koji su doveli do nečeg. U vašoj knjizi dajete pomalo drugačiju sliku koja je zapravo logična s pozicije da postoji nekakvih 7 sestara koje su međusobno podijelile naftne interesne sfere. Praktički izgleda da te države međusobno ratuju, međutim naftaši koji stoje iza njih zapravo međusobno ne ratuju. Ja sam stekao dojam da zapravo cijeli rat prema opisu vaše knjige služi da cijena nafte naraste 400% i sve je opet u redu. Pravi vlasnici tih zemalja i dalje su na sigurnom. Je li to točno? I ako je točno, možete nam opisati korake Henrya Kissingera u tim ranim danima naftne krize. Kako se zapravo krize stvaraju, pravo je pitanje.
basically in May 1973. Bio je tajni sastanak u Stockholmu u Švedskoj vodećih američkih i europskih političara i bankara i naftnih kompanija, odnosno direktora naftnih kompanija, gdje su raspravljali na ovom tajnom sastanku. Ja imam povjerljive dokumente s tog sastanka da će 400% narasti cijena nafte i oni su zapravo savjetovali kako učiniti, utjecati na OPEC da za svoje dobro ne budu umjereni, već kako reciklirati petrodolare. Kissinger je bio pozvan na taj sastanak takozvanog Bilderberg povjerenstva. On je bio američki ministar vanjskih poslova, kao što smo rekli ranije. Bio je uključen u takozvanu shuttle diplomaciju između Sirije i Tel Aviva, između Izraela i arapskih zemalja, i što se kasnije ispostavilo da je manipulirao objema stranama. Istovremeno on se pobrinuo da Izrael dobije jako puno američkog oružja, naravno bez protivljenja arapskih zemalja. I kad je počeo Jom Kipur rat u listopadu 1973. Izrael je bio vojno spreman devastirati arapske vojne snage i nije bilo tu nadmetanja. U odgovoru na to, OPEC prvo je OPEC prosvjedovao protiv dakle toga što se zbivalo u Izraelu. Washington je odbio odgovoriti na taj prosvjed i nije htio igrati ulogu mirovnog posrednika da bi izbjegao rat, i kad se rat ipak dogodio, šah iranski, ja imam osobnu potvrdu onog što sam napisao u knjizi Stoljeće rata od šejka iz Saudijske Arabije, koji je zatim poslan u misiju kod tadašnjeg kralja Saudijske Arabije, koji mu je vjerovao kao vlastitom sinu, da razgovara sa šahom Rezom Pahlavijem u Iranu, da upita zašto šah traži dakle to povećanje 400% nafte, povećanja nafte, zašto tako radikalan uvjet, i rekao je Jamaniju, ako želite odgovor na svoje pitanje, recite svom kralju da treba ići u Washington i pitati Henry Kissingera. Rezultat ovih naftnih šokova 70. godina prošlog stoljeća je da američki dolar, koji više nije imao zlatni standard da ga podrži, ne samo da je bio stabiliziran, već je dolar počeo rasti u određenom razdoblju do kraja 1970-ih. Rasti, nastavio je rasti, i to je postao magnet da privuče sav slobodni kapital, ne samo bogatih arapskih zemalja koji su prodavali naftu za dolare, već zbog diplomatskog i vojnog pritiska iz Amerike zajamčeno je da će OPEC primati samo dolare za svoju naftu. Njemci su željeli dobiti, plaćati naftu u njemačkim markama, Talijani u lirama, Japanci u jenima. OPEC je rekao ne, samo američki dolar dolazi u obzir. Kroz to mogli su preobraziti dolarizaciju svjetskog gospodarstva, i to se zove recikliranje petrodolara. To je stvarna geopolitička povijest naftnih šokova, a Henry Kissinger je jedan od rijetkih koji može danas posvjedočiti što se tada događalo. I tu se radilo o moći, o snazi dolara, a ne o moći šejka i arapske nafte. Dobro, sada ćemo preći na jednu sasvim drugu temu, mada vredi spomenuti da je slabo poznata činjenica da je u oči iračkog rata zapravo Irak se tamo točno spremao početi prodavati naftu i za eure, pa mnogi u tome nalaze razlog, naravno spriječenje. Sad Iran opet hoće za eure prodavati, pa ćemo vidjeti što će se dogovoriti. U svakom slučaju, pređemo na drugu temu.
vaša druga knjiga Sjeme uništenja počinje, bavi se GMO-om. Pa krenemo od pojma kojim i vi krećete, to je eugenika. Koga je ona zanimala, zašto i kakve su ideje stajale iza nje, što je u stvari eugenika? Eugenics. Eugenika je projekt koji su poduprle najmoćnije, najbogatije obitelji u Velikoj Britaniji i u Americi 1920. godina. Eugenika je zapravo nauka o riži i ona je postala poznata 30-ih rasi. Eugenika, puno ljudi ne zna, no eugenika je zapravo bila projekt britansko-američkih bogatih obitelji koji su željele kontrolirati rast stanovništva, prvo u Sjedinjenim Državama i u Engleskoj, zato što su bili paranoični da će puno ljudi bez novca biti ljubomorni od njih, na njihovo bogatstvo, i rekli su: čekajte malo, što ovdje ne valja, mi želimo više. I stoga su stvorili nauku koju zovu znanost o rasi, eugeniku. I stoga profesori sa Harvarda i Princetona govorili su o teoriji rase, kako veličina ljudske lubanje može vam reći da li je neko mentalno defektan ili ne. To je totalno smeće. Stoga su to koristili kako bi opravdali svoju teoriju o rasama na štetu crnjaca, žena iz siromašnih zemalja. Počeli su sterilizirati puno žena 20. i 30. godina prošlog stoljeća. To su nepoznate činjenice iz povijesti. U 1926. Rockefeller Foundacija je financirala institut Kaiser Wilhelm za razvoj eugenike. Nacistički doktori koji su toliko ozlogašeni, Mengele i njegovi asistenti, su zapravo proizvod tog novca i tog instituta. I kad je Hitler bio na snazi, u moći, i posjećivali su taj institut i rekli su: znate, jako je loše što nacisti imaju tako lošu reputaciju u svijetu, jer oni rade ono o čemu mi ovdje sanjamo u svezi eugenike. Sada vam to daje predodžbu. A to je ista grupa ljudi koja je financirala stvaranje GMO-a, genetski preinačene hrane, 1970-ih. Riječ je znači o planovima za smanjenje stanovništva. Provjerite nas ukratko kroz nekoliko primjera, nekoliko, dakle, događaja, ono što se zbilo, gdje se mogu pratiti takvi napori. Mislim na 50. godine, na Puerto Rico, pa Nicaragvu, Meksiko, Filipine 80. pa sve do najnovijih GMO proizvoda. Ukratko, tko je gdje i što zapravo radio tih godina u tim zemljama? Yes. In the 1950s, one of the Rockefeller brothers, jedan od braće Rockefeller, bilo ih je četvero i oni su podijelili poslijeratni svijet među sobom i bili su 50-ih prošlog stoljeća najmoćniji obitelj na svijetu. John D. Rockefeller, unuk osnivača naftne kompanije, bio je odgovoran za stvaranje kontrole rađanja, stvaranje ideologije, pokreta koji je trebao spriječiti rast pučanstva, kasnim 60-im, Rimski klub, to je projekt koju je pokrenula obitelj Rockefeller u kasnim 60-im prošlog stoljeća. I kultura pučanstva, odnosno taj projekt se razvijao kako bi se sterilizirale žene koje su trebale rađati djecu. Jedini glas koji je prosvjedovao protiv takve politike bila je Katolička crkva, barem u Americi. No obitelj Rockefeller nastavila i 1970-ih, vratimo se prvo na
na 50. spomenuli ste Puerto Rico. John D. Rockefeller počeo je prvi masovni eksperiment sterilizacije žena u fertilnoj dobi u Puerto Rico. Oni su tretirali Puerto Rico kao jedan laboratorij za pokusne kuniće i testirali su, provodili su sve vrste neljudskih metoda sterilizacije nad ženama i to su bile siromašne neuke zemlje i nisu imale pojma što liječnici rade s njima. 20 godina kasnije, Nikaragva, Meksiko, Filipini. Što se tamo zbilo? Što se dogodilo tamo? Grupa koja se zvala Profide de Mexico, organizacija koju podupire Katolička crkva, bila je sumnjičava kada se Svjetska zdravstvena organizacija uključila, kada su rekli želimo provesti masovno cijepljenje protiv tetanusa i to je zapravo bolest koja može uzrokovati infekcije. Nije to neka velika epidemija. I umjesto steriliziranja pučanstva u Nikaragvi i Meksiku, oni su odabrali samo žene u fertilnoj dobi između 14 i 55 godina. I ova organizacija Katoličke crkve bila je jako sumnjiva. Zašto ne muškarci i dječaci? I oni mogu se ubosti na čavao. Oni su uzeli uzorke za laboratorija i vratili su se s analizama koje su sadržavale egzotičnu kemijsku substancu koja je uzrokovala da zemlje koje su da žene koje su u drugom stanju da pobace spontano. Oni su rekli predstavnicima Svjetske zdravstvene organizacije, pronašli smo ovu substanciju, oni su rekli to je laž. Onda su podastrijeli laboratorijske rezultate na tiskovnoj konferenciji. Svjetska zdravstvena organizacija morala je priznati, vjerojatno je to bio loš postupak u laboratoriju, ne znamo pouzdano. Zatim su dalje istraživali i otkrili da 20 godina ranije obitelj Rockefeller, Sveučilište Uppsala u Švedskoj i još nekoliko drugih organizacija. Znači Rockefeller obitelj, osnivač je eugenike 20 godina prošlog stoljeća. Oni su u stvari tajno ubacivali tu substancu u cjepivo protiv tetanusa za pučanstvo trećeg svijeta. I ukratko, kako nas to vodi do GMO-a? Gdje tu GMO može pomoći? Okay. Problem sa svim ovim pokret za rast pučanstva, za neke od ovih vodećih obitelji išao je presporo, bilo je previše otpora u zemljama u razvoju. I ponovo, fondacija Rockefeller počela je pokuse u Aziji i na projektu da razviju zlatnu rižu kroz genetski inženjering. Genetski inženjering je stvoren uz pomoć sredstava iz sveučilišta Rockefeller i njihovih zaklada i Ford zaklade. Jedan dio već datira iz kasnih 30. godina prošlog stoljeća, ali manipulacija DNA je počela i genetski inženjering na početku 1970. u Americi. I oni su vidjeli mogućnost kroz genetsku modifikaciju, kod genetsko preinačenje, dvije stvari. Jedna je kontroliranje glavnih zaliha hrane o kojima ljudi ovise, o svom svakodnevnom kruhu na ovoj planeti. To nikad prije nije bilo moguće u ljudskoj povijesti. Dakle, uvijek ste mogli preživjeti, imali ste svoj mali vrt. Međutim, ovo bi omogućilo da znači preinačenu tu rižu u Aziji, u Meksiku, zatim žita na Bliskom istoku, da te privatne kompanije, privatne tvrtke koje su bliske Pentagonu, da zapravo za gospodare. Najzanimljivije od svega zvuči spermicidni kukuruz. Kada je spermicidni kukuruz otkriven? Postoji li on zaista, koga je proizveo? Yes.
Well, this is one of the most astonishing things of all. Ovo je jedna od najzapanjujućih činjenica, prosto nevjerovatno. And it took me quite some time. Trebalo mi je neko vrijeme da ovo potvrdim. Naime, naišao sam na članak koji spominje kukuruz koji je uštrcana sperma koja zapravo sprječava začetak djeteta. Ja sam kasnije otkrio da postoji jedna kalifornijska tvrtka u San Diegu koja se zove Episit, mala biotehnološka tvrtka, i 2001. imali su tiskovnu konferenciju i bili su zaista ponosni. Mislim da su povjerovali u Rockefellerovu mitu o prenapučenosti, rekli su da imaju odgovor i kroz svoj eksperiment napunili su zapravo kukuruz sa takvim spermicidima i da pučanstvo koje živi u Latinskoj Americi neće biti u stanju začeti djecu kada budu jeli taj kukuruz. Vijesti su bile eksplozivne i iznenada tvrtka Episit je nestala, nju je preuzela mala tvrtka u Sjevernoj Karolini, ali potiho su napravili ugovor sa Dow Chemicalom, kojem je sjedište u Švicarskoj. To je britanska kompanija koja se bavi sjemenjem i kasnije ove godine ili na početku 2007. počet će sa širenjem tih spermicidnih kukuruza i očito da se to dešava pod velom tajnosti, zato što svijet nije jako sretan da vaš kornfleks, pahuljice, mogu uzrokovati nešto nevjerovatno i za najgoru maštu. Dobro, eto, u knjizi Sjeme uništenja Williama Engdala, ali zapravo i u nekim drugim knjigama koje se bave GMO-om, nailaze se na ime doktora Arpada Pustaja. Taj bi znanstvenik vjerojatno, osim u stručnoj javnosti koja je dobro poznavala njegovu stručnost, u mirovinu otišao poprilično anonimno, da se zapravo nije našao na valu događaja koji su bili vezani uz uvođenje GMO-a u Veliku Britaniju. Početkom 90. godina prošlog stoljeća sve je više genetski modificiranih proizvoda počelo ulaziti u hranidbeni lanac britanskih potrošača. Dr. Arpad Pustaj 1995. godine bio je član novoutemeljenog znanstvenog tima kojem je povjerena izrada nacrta za testiranje sigurnosti takvih proizvoda. Naš je zadatak bio stvoriti nacrt o provedbi testiranja i modele kako uvjeriti znanstvenike i potrošače da su genetski modificirani usjevi sigurni. To je pozadina cijele priče. Izabrali su me zbog toga što sam do tada već 30 godina testirao sigurnost ne genetski modificirane hrane, ali sigurnost novo uvedenih prehrambenih proizvoda, novih proteina itd. To znači da sam iza sebe već imao mnogo iskustva. To im je davalo jamstva da ćemo nakon trogodišnjih projekta doista i napraviti taj nacrt koji će se moći upotrebljavati pri procjeni rizika svih vrsta genetski modificirane hrane. Tako je sve počelo. Dobili smo taj projekt i počeli smo raditi na njemu. Radilo se o vrlo velikom projektu na kojem je sudjelovalo 30 znanstvenika s 3 instituta. Istražili smo sigurnost genetskog modificiranja iz svakog kuta. Nismo samo obraćali pozornost na sigurnost hrane, nego i na uzgajanje u okolišu, ekološke rizike, rizik od prenošenja bakterija i sve druge rizike koje smo u to vrijeme utvrdili. No, potom se dogodilo nešto vrlo neobično. Otkriveno je naime da će uvođenje genetski modificirane hrane biti odobreno bez obzira na rezultate njihovog testiranja. Početkom 1998. godine, za vrijeme zadnje godine projekta, otkrili smo da su neke kulture već odobrene i da su uvedene na tržište. Otprilike 60 do 70% hrane koja se u to vrijeme prodavala u Velikoj Britaniji imala je u sebi neke genetski modificirane sastojke. Bili smo potpuno iznenađeni. Nismo čuli ni za jedno istraživanje o sigurnosti. Nijedno takvo istraživanje nije objavljeno. Nikada se nije testirao učinak tih proizvoda na životinje. Oni su testirani na nama, u tom nekontroliranom eksperimentu. Bio je to pravi šok za nas. Podigla se velika prašina. Britanci su željeli saznati pravu istinu o onome što jedu. Najdalje je otišla jedna televizijska kuća. And I had a 150 seconds interview
14 sentences. Napravio sam intervju od 150 sekundi, 14 rečenica. Pitali su me, bih li ja konzumirao tu hranu? Rekao sam da s obzirom na naše istraživanje o sigurnosti, ako je mogu izbjeći, to bih u svakom slučaju učinio. Ne bih jeo tu hranu. Rekao sam da imamo metodologiju kako bismo procijenili rizik. No u isto smo vrijeme otkrili da su ti usjevi već uvedeni, a da nisu napravljena prava testiranja o njihovoj sigurnosti. Zbog toga zahtijevam da napravimo prava istraživanja o sigurnosti i da ne upotrebljavamo naše sugrađane kao pokusne kuniće. Nekako u isto vrijeme, dr. Pustaj otkrio je i niz negativnih učinaka genetski modificirane hrane na rast i razvoj ispitivanih pokusnih životinja. Vjerovao je da se nešto slično može dogoditi i ljudima. It was for two days I was hailed as a hero. Dva sam dana bio junak. Sjetite se samo da prije toga nije bilo sličnih eksperimenata. Ovo je revolucionarna znanost. Proizveli smo nešto potpuno novo. Sve dok se nije počeo stvarati politički pritisak. Sjetite se samo da su milijarde dolara uložene u tu industriju, a učinak je bio prilično fantastičan. Što se dogodilo kad se počeo vršiti politički pritisak? Institut i njegov direktor odlučili su da je najbolji način da me unište taj da me ušutkaju i da mi prijete sudskom tužbom ako o tome budem govorio. U međuvremenu, oni su mogli širiti svakakve glasine jer nisam smio o tome govoriti. Na taj su način htjeli uništiti moju vjerodostojnost kao znanstvenika. Moj direktor otišao u televizijski studio i dao intervju u kojem je rekao da sam prestar, da nisam u stanju razumjeti svoje vlastite rezultate, da sam ukrao svoje rezultate od neke druge osobe, da ne razumijem ono što govorim, da sam u rajčice stavio otrovni gen. Sjetite se samo da su sve te stvari rečene, a da ja nisam bio u stanju reći da to uopće nije istina. 7 mjeseci morao šutjeti. Nisam si mogao priuštiti sudsku tužbu jer je to vrlo skupa stvar. Nemam financijskih sredstava kojima bih mogao financirati. Nakon 6 vrlo teških mjeseci, nekoliko je kolega otvoreno stalo na njegovu stranu. Priča je dospjela i do britanskog parlamenta. Because of this huge media explosion. Zbog velike medijske prašine, britanski me parlament pitao da objasnim što se zapravo dogodilo. S obzirom na to da je parlament vrhovna vlast u zemlji, moj ugovor, koji me obvezao na šutnju, ukinut. Od siječnja 1999. godine mogu slobodno govoriti jer su me britanski parlament i Odbor za znanost i tehnologiju oslobodili tog ugovora. Od tog je trenutka američki odbor za toksikologiju dobio zadatak da unište mene i moju poruku. Sve su udruge koje financira američka vlada istupile i rekle da je genetski modificiranu hranu temeljito testirao FDA i da zbog toga nitko ne bi trebao slušati tog malog čovječuljka. Tko je on u usporedbi s američkom FDA? Sad znamo da FDA zapravo uopće i ne pravi istraživanja o sigurnosti. Naše istraživanje do današnjega dana jedino potpuno i temeljito istraživanje o sigurnosti jednog usjeva. Ljudi su s vremenom počeli shvaćati da na kraju krajeva ipak govorim nešto što bi svi trebali poslušati. Postupno sam počeo ponovno stjecati svoju vjerodostojnost. Nju sam sada potpuno vratio. Sve je rečeno, jedno nije rečeno, tko su bili ljudi koji su upućivali telefonske pozive, vi se time također bavite u knjizi. Ja. The people that Dr. Pustaj mentions. Ljudi koje Dr. Pustaj spominje, to je saznao nekoliko godina kasnije, prvi poziv došao je direktoru Rad instituta od premijera Tonya Blaira osobno, a zatim je saznao da je Blair već primio telefonski poziv od predsjednika Sjedinjenih Država Clintona i da je Clinton za taj Pustajev eksperiment i publicitet saznao od Monsanto korporacije. Dakle, jasno, rezultati Pustaja su prijetili da će usredotočiti pažnju javnosti na opasnosti GMO-a i druge prijetnje u trenutku kada je taj projekt bio vrlo osjetljiv i stoga je uzrokovao mnogo nervoze glede GMO-a. Jeff Smith je u svojoj knjizi Sjeme obmane dosta optimističan zato jer naglašava kako GMO industrija jako puno novaca zapravo gubi godišnje. Međutim, to ujedno nameće pitanje zašto to i dalje radi. Možda bi se odgovor mogao pronaći u primjeru gospodina Pustaja
Koje su to zapravo veze i od kada one datiraju između Monsanta, Pentagona, Bijele kuće? Na koji način su oni tako povezani da se to jednim telefonskim pozivom želi riješiti? I think the problem with the problem GMO sa korporacijama koje podupiru i guraju GMO je da neki ljudi misle da to oni čine zbog novca. Međutim, novac ovdje nije važan, važna je moć. I tri od četiri najveće svjetske korporacije koje kontroliraju patentirane genetski modificirano sjeme su Monsanto, Dow, Pioneer Hybrid, koji je dio DuPont korporacije, zatim firme koje su ugovorile sa Pentagonom i tijekom Vijetnama su još proizvodile bojne otrove za raščišćavanje džungle kako bi raščistile put američkim vojnicima i čim su djelovanjem otrovani mnogi američki vojnici. Monsanto se jednostavno čistio, oprao ruke od odgovornosti. To je znači fuzija Monsanto i fuzija nekih bivših britanskih korporacija Syngente i bazarskog poduzeća i oni koordiniraju čitavu stvar. 92. na primjer, otac sadašnjeg američkog predsjednika Bush stari imao je privatni sastanak u Bijeloj kući sa predstavnicima Monsanto korporacije koji su objasnili predsjedniku kako bi GMO mogao pomoći američkoj prevlasti u svijetu i u tom trenutku je Bush potpisao naređenje koje gotovo niko tada nije pročitao, gdje je GMO proglašen gotovo istom stvari kao i obične žitarice, obična soja, obična riža, običan kukuruz. I stoga, rekao je predsjednik Bush 92. Bush stari, ne treba nam posebni zdravstveni i medicinska ispitivanja i testovi da vidimo je li to sigurno za ljude i životinje. Jer radi se više manje o istoj stvari. Malo smo promijenili genetsku strukturu kukuruza. Problem je, međutim, da je to dvosjek klimač, jer ista poduzeća, privatno poduzeće Monsanto, zahtijeva da dobivaju licencne pristojbe za ekskluzivno razvijene genetsko sjeme i tvrde da genetskim inženjeringom riže da su stvorili novi proizvod. Tako da, s jedne strane, Monsanto kaže, mi smo to je isto kao i obična riža koja se kultivira već tisućama godina u Pakistanu i Afganistanu, a s druge strane govore, mi imamo jedinstveni patent koji želimo zaštititi, ali to ne može biti jedno i drugo u istom trenutku, očigledno. Na koji način je Argentina bila pokusni kunić, kako ste nazvali jedno poglavlje, po vama? Argentina je jedna od najtragičnijih žrtava GMO i moći GMO. Vlada Carlos Menema negdje sredinom 90-ih prošlog stoljeća potpisala je tajni sporazum o kojemu se nije raspravljalo u parlamentu niti u javnosti, niti su sudjelovali argentinski biolozi i dali su isključivu licenciju za genetski modificiranu soju Monsantove korporacije koju je proizvao Monsanto. Zemlja koja ima tako divnu poljoprivredu 60-ih, 70-ih, Argentina, znači sva ta pampas trava i ti mali poljoprivrednici sada su bili uništeni, a velike korporacije, od kojih su bile mnoge strane osiguravajuće tvrtke, a najveći vlasnik bio je fonda, Sorosov fond iz New Yorka, oni su sada bili najveći vlasnici zemlje, imali su soju za izvoz, a to nije nešto što je pripomoglo zdravoj prehrani Argentinaca i uništilo je tradicionalnu argentinsku poljoprivredu. Za kraj, jedno pitanje, jedan link, jedna veza koja možda nedostaje. Spominjali ste eugeniku, genetiku, želje za smanjivanje stanovništva, spominjali smo GMO. Na kraju nam recite, odrnice takve politike možemo naći i u dokumentima. Znate, onaj dokument sa brojem 200. Što zapravo u njemu piše
pa da ono vidimo zapravo okay. što se desilo. This was a document dakle, that Henry Kissinger ovaj dokument koji je Henry Kissinger bio odgovoran 1974. možda 75. Kada je još bio savjetnik za sigurnost predsjednika Nixona, koji je bio vrhunska tajna i službena politika vlade Geralda Forda i u kojemu je, to je memorandum nacionalne sigurnosti 200, NSSM 200, a ja sam ga cijelog pročitao, u kojemu se kaže da je politika, službena politika vlade Sjedinjene Država kontrola populacije u razvijenim zemljama u razvoju trećeg svijeta koji imaju ključne sirovine za gospodarstvo Sjedinjenih Država. Znači, popis 13 zemalja, prioritetnih zemalja. Međutim, zanimljivo je da tih 13 prioritetnih zemalja za razvoj su se poklapali sa onim zemljama za koje je bila zainteresirana Rockefeller fundacija za razvoj GMO-a. Znači, to su zapravo jedna te ista strategija za kontrolu nafte. Kontrolom nafte kontroliraju se zemlje, kontrolom hrane kontrolira se populacija. To su Kissingerove riječi. Hvala na gostovanju. Imam još to nekih pitanja, ali nemamo više minuta. Bilo je to sve za večeras. Hvala na pažnji, hvala gospodinu Engdalu na gostovanju. Držite ruke na novčaniku, ne skidajte oko cijena benzina. Što da vam još kažem? Pomno motrite etikete na namirnicama koje kupujete i usprko svemu, želim vam laku noć.